Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Jeste li znali da Zagrebačka nadbiskupija 5. studenog slavi spomen mučenika i drugih svetaca čije su relikvije pohranjene u crkvama nadbiskupije? Ta činjenica, kao i ona da je 1. studenog čitava crkva slavila svetkovinu svih svetih, potakla nas je pitati o povijesti štovanja relikvija, ali i svetaca. Imamo li biblijskog utemeljenja o toj praksi u kršćanstvu te kako ispravno štovati relikvije i svece, bit će teme naših dviju emisija Vjera i nada koje su pred nama ovog i idućeg tjedna. U tome će nam pomoći jedan od župnika Župe Presvetog Trojstva i čuvar Euharistijskog svetišta predragocijene krvi Kristove u Ludbregu, velečasni Petar Mlakar. Velečasni Mlakar, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je i hvala na poziv u vašu emisiju i pozdrav svim gledateljima. Kad spominjemo relikvije, vjerujem da većina prvo pomisli na relikvije svetaca. Možda da krenemo upravo s time. Odakle ta praksa u kršćanstvu da se molimo svecima? Dakle, ta praksa utjecanja u zagovor svecima proizlazi iz vjere da su oni živi u Kraljevstvu Božjem i da su oni i nama bliski. I dalje, nakon odlaska iz ovog svijeta, i evo, kao što imamo braću i sestre u Kristu, prijatelje na zemlji, u crkvi, tako možemo promatrati i svece koji su u nebu kao naše prijatelje, kao braću i sestre koji su već u slavi. I kao što mogu nekog prijatelja, prijateljicu ovdje na svijetu, u crkvi, zamoliti, evo daj molim te, pomoli se za mene, imam neki problem, tako isto mogu zamoliti evo nekog sveca, sveticu na nebu. Evo, pomoli se za mene, evo, potrebno mi je. Evo, ta povezanost je nešto što je dio pologa kršćanske vjere. Koji su biblijski temelji za tu praksu? Pa evo, ja bih naveo jedan tekst iz poslanice Hebrejima, meni osobno vrlo drag. Evo, radi se o 12. poglavlju, 22. do 24. redak, gdje stoji: Vi ste pristupili gori Sionu i gradu Boga živoga, Jeruzalemu nebeskom, nebrojenim tisućama anđela, svečanom skupu, crkvi prvorođenaca zapisanih na nebu, Bogu, sucu sviju, dusima savršenih pravednika i posredniku novog saveza Isusu. Dakle, Sveto pismo nam ovdje govori da mi kršćani, time što smo pristupili krštenjem Bogu, pristupili smo i nebu i pristupili smo i svima koji su s Bogom u Kraljevstvu Božjem u nebu, a to su evo nebrojene tisuće anđela, dusi savršenih pravednika, svečani skup. Tako da, evo, mi smo im pristupili. To znači da je taj pristup slobodan, otvoren i da možemo, evo, na neki način biti u zajedništvu i u svojevrsnoj komunikaciji s Bogom, ali također i da onda i sveci i anđeli, kada njih dozivamo da mole za nas, da evo oni čuju taj vapaj jer smo im pristupili. Evo, kad mi dozivamo svece i anđele da mole za nas, zapravo tisuće i tisuće ljudi u isto vrijeme, mogli bismo reći. Kako onda ti sveci mogu čuti naše molitve? Znači li to da su oni sve prisutni ili kako to funkcionira? Da. Dakle, jedino je Bog sve prisutan i svemoćan. Međutim, Duh Sveti, koji je svugdje prisutan, on je taj koji povezuje. Duh Sveti je zajedništvo ljubavi i u trojstvu. On je ljubav između Oca i Sina, on stvara to zajedništvo. A također Duh Sveti stvara i zajedništvo u crkvi. On povezuje samim sobom. I tako da, dok eto, evo, na tisuće i tisuće vjernika utječe se Blaženoj Djevici Mariji u zagovor moleći krunicu, kako sada Marija može čuti sve i osjetiti na neki način nakane tolikih ljudi? Evo, odgovor je, nije Marija sve prisutna, ona nije božanstvo, to bi bilo krivo shvaćanje i od takvog shvaćanja treba čistiti poimanje vjernika, nego Duh Sveti daje Mariji, ona je puna Duha Svetoga, puna milosti, Duh Sveti joj daje da ona može to osjetiti, primiti, čuti. Dakle, Duh Sveti je taj koji povezuje nas, vjernike na zemlji, sa nebom i svecima. Možemo li u toj molitvi svecima zastraniti? Odnosno, što bi bilo ispravno, a što možda pogrešno ili neki
pogrešan pristup ili način. Da. Pa evo, zanimljivo je da u katekizmu Katoličke crkve, kada se govori o molitvi, onda je velik dio teksta, tih članaka, tog poglavlja posvećen molitvi Bogu. Dakle, mi se prije svega molimo i klanjamo Bogu i to je nešto što je nužno. To je nužno za kršćanski život, molitvena povezanost sa Ocem i Sinom i Duhom i Svetim. Ocem i Sinom i Duhom Svetim. Utjecanje u zagovor svecima je drugačije nego molitva Bogu. Bogu se molimo, Bože pomozi. Svecima se molimo u smislu molite za mene, molite za nas, Boga i vi. Jel? Ne molimo im se kao Bogu. O tome ćemo još nešto reći kasnije. Dakle, katekizam Katoličke crkve jasno već samom tom strukturom govora o molitvi ističe da je važna molitva Bogu i to je prva stvar. A utjecanje u zagovor svecima je nešto što je korisno za duhovni rast. Znači, nije nešto što je nužno. Nitko ne mora, ako ne želi ili ne osjeća, utjecati se u zagovor svecima, ali je to nešto što je korisno. Krivo bi bilo kad bi u nečijoj pobožnosti neki svetac, svetica bila ispred Boga. To bi bilo doista pogrešno i to se ponekad pojavljuje, da netko ide u nekim svetištima, recimo Svetom Antonu Padovanskom, utorkom na pobožnom Svetom Antonu Padovanskom, a nedjeljom ne dođe na svetu misu. To je veliki promašaj. Evo, od takvih krivih praksi treba čistiti i odgajati vjernike. Dobro, s jedne strane kažete da nije obavezno i nije nužno moliti zagovor svetaca, ali s druge strane me interesira što biste vi rekli, prepoznajemo li tu snagu zagovorne molitve svetaca, koristimo li, obraćamo li im se u dovoljnoj mjeri. Možda osobito evo hrvatskim svecima i blaženicima, ima li te svjesnosti kod naših vjernika? Dakle, to je svakako nešto što je potrebno promicati, njegovati u svijesti svih nas, jer je to nešto što je jako lijepo. Ljepota jednostavno tog prijateljstva nas na zemlji sa evo, svecima na nebu. Spomenuo bih jedan primjer koji mi je drag iz moje rodne Župe u Svetom Nikoli. Jedna gospođa, sad je već pokojna, jedanput mi je posvjedočila kako se molila u zagovor Svetom Josipu za svojeg budućeg muža. I ona je pjevala u zboru na crkvenom koru i jednog dana nakon što se vraćala sa Svete Pričesti natrag gore na kor, a u zboru je pjevao još jedan mladić, i ona je u srcu nekako osjetila kao da joj Gospodin govori, on će biti tvoj muž. I doživjela je kao da je to se dogodilo po svetom zagovoru Svetog Josipa. I doista je on bio muž, imali su lijep i skladan i sretan brak. Evo, jako lijepo čuti takva svjedočanstva i mislim da je korisno i lijepo, evo, baš takva svjedočanstva gdje je netko doživio zagovor nekog sveca dijeliti i onda ljudi evo, budu potaknuti da se sami utječu u zagovor svecima. A evo, naši sveci, rekao bih da su nama posebno bliski, jel? Blaženi Miroslav Bulešić, Blažena Marija od Propetog Isusa Petković, Sveti Leopold Mandić, Blaženi Alojzije Stepinac i drugi naši blaženici sveci, nekako budući da su iz našeg naroda, sigurno smo im mi posebno dragi, pa evo, korisno je upoznati ih i njima se u zagovor utjecati. Ono što bih još dodao, dakle što nisam spomenuo, kod štovanja svetaca je posebno važno to da nasljedujemo njihov primjer. Dakle, da osim što im se utječemo u zagovor, dakle da upoznamo njihov život i da pokušamo u svoj život ugraditi evo, to nasljedovanje Isusa Krista po njihovom uzoru. Dakle, upoznavati njihov život, to bi značilo i čitati životopise svetaca. Tako je. Evo, mogu posvjedočiti osobno, kad god sam pročitao neku knjigu o životu nekog sveca ili svetice, to me jako osvježilo, potaknulo na neke nove stvari i pomoglo. Veličasni Mlakar, evo, spominjete svjedočanstvo jedne druge osobe, ali što je s vama osobno? Jel vi imate možda nekog omiljenog sveca ili možda neko svoje osobno svjedočanstvo o njegovom zagovoru? Da, imam. Pa dobro, moje obitelji je, dok smo bili mali braća i ja, i odrastali s roditeljima, molili smo krunicu,
ne svakodnevno, ali evo, povremeno i nedjeljama u Došašću, recimo. A posebno kad bi neki problemi došli, poput bolesti koji brat stari i u jednoj prilici, jednom razdoblju srednje bio ozbiljno bolestan i tako bile su neke druge situacije. Onda smo intenzivnije molili krunicu i mogu reći, i kad sam ja osobno imao nekih teškoća, ta zajednička molitva krunice, obiteljska, baš evo zagovor Blažene Djevice Marije uvijek jako, jako pomogao i nekako sve je došlo na dobro, sve se okrenulo na dobro. Tako da, evo, blizina Blažene Djevice Marije je nešto što bih prije svega istaknuo. A osobno, nekako mi je posebno drag Sveti Leopold Mandić. Kad sam bio župni vikar u Ivancu, dobio sam od jedne župljanke na dar knjigu o životu Svetog Leopolda Mandića. Sa puno primjera i njegovih, evo, načina razmišljanja. I to mi je onak bilo za moje svećeništvo vrlo izgrađujuće. I nekako sam doživio Svetog Leopolda Mandića kroz tu knjigu bližim. Pa je on mi je nekako posebno dragi. Evo sad nedavno smo bili na zahvalnom biskupijskom hodočašću Varaždinske biskupije u Rim. I po povratku smo svratili u Padovu, slavili smo misu u svetištu Leopolda Mandića i bilo mi je tih pola sata koje smo imali na raspolaganju prije mise u tom svetištu dragocjeno jedno vrijeme gdje sam onda njemu se utjecao u zagovor na razne nakane. I tamo je izloženo njegovo djelomično, dobrim dijelom neraspadnuto tijelo, o čemu ćemo još razgovarati. Dakle, i nekako sam i tamo osjećao njegovu blizinu, posebno u sobici gdje je on ispovjedao. Evo, mogli smo ući u tu sobicu gdje on godinama, 40 ili više godina, svakodnevno ispovjedao po 10-12 i više sati nekada je bio milost da možeš biti u toj prostoriji gdje se događalo razljevanje tolikog milosrđa Božijeg. Pa sam evo i tamo onda se izručio njegovom zagovoru. Vratimo se još možda malo na osnove. Što su to relikvije? Zašto se uopće relikvije zovu relikvije? Što znači taj pojam? Objasnite nam malo. Evo, relikvije, sama riječ bi značila ostaci. To su zapravo u kontekstu kršćanskom relikvije blaženika ili svetaca. Ostaci njihovih tijela ili odjeće možda koju su koristili. Ili također mogu se odnositi i na neke predmete vezane uz primjerice Kristovu muku, jel? Trnje, čavli i slično. U tom smislu, evo, ostaci tih ili tijela ili svetih stvari vezanih uz Isusa Krista ili nekog sveca. A u čemu se relikvije razlikuju od zemnih ostataka? Odnosno, kad relikvija postaje relikvija? Ima li taj trenutak? Da. Dakle, relikvija ili također jedan pojam moći nekog sveca ili relikvije. U trenutku kada taj svetac ili svetica ili blaženik ili blaženica postane beatificiran službenim činom crkve, prije toga ne. Dakle, kad je netko tek u procesu proglašenja blaženim, kad je netko sluga Božji ili časni sluga Božji ili službenica Božja, do tad se još koristi termin posmrtni ostaci. A relikvije ili moći tek od beatifikacije i tek tad je dopušteno čašćenje tih relikvija. Postoji i određeno stupnjevanje relikvija? Da, prema instrukciji Kongregacije za proglašenje blaženih i svetih iz 2017. 8. prosinca, instrukcija se zove Relikvije u crkvi, autentičnost i očuvanje, razlikuju se dva stupnja.
Prvi je relikvije ili moći prvog stupnja bi bile tijela ili veliki dijelovi tijela nekog sveca ili blaženika ili svetice ili blaženice. Ili evo, postoji, ne znam, sav pepeo ako je netko bio spaljen, kremiran i slično. A relikvije drugog stupnja bi bile neki manji dijelovi tijela, dakle mali možda dio kosti, ili odjeće kojim je se svetac taj koristio. Odakle nam uopće dolazi taj običaj ili potreba u kršćanstvu štovanja relikvija? Možda malo evo, o povijesti da nam kažete. Dobro, općenito se može reći da nešto tog tipa, ali drugačije, je postojalo i u drugim kulturama i prije. Jel, nakon što bi neka znamenita osoba umrla, onda bi nekako štovanje nekih zemnih ostataka, znamo to iz Egipta primjerice, tamo imamo to balzamiranje. Ali u kršćanstvu je jedan drugačiji smisao i to je krenulo od samih početaka, s time da u drugom stoljeću, konkretno kod svetog Polikarpa, koji je bio mučenik, imamo zapis da su se kršćani na dan njegove smrti, to jest rođenja za nebo, počeli okupljati tamo gdje su bili njegovi posmrtni ostaci, slaviti Euharistiju u spomen na njega, da mu se evo i u zagovor utječu i slave Boga. Dakle, od samih početaka kršćanstva imamo to jedno, tu jednu praksu, ali u kršćanstvu dakle je polazište to da je u tijelu tog sveca bio Duh Sveti na jedan poseban način djelatan, jer je živio taj svetac ili svetica svetim životom, možda je završio mučeničkom smrću. Pa to tijelo je bilo hram Duha Svetoga i oruđe, kaže ova instrukcija, oruđe kojim se taj svetac služio svojim tijelom, i to tijelo je određeno za uskrsnuće. I tako da nam blizina, evo, ostataka tijela nekog sveca kao da nas povezuje sa njime koji je sada živ u Kraljevstvu Božjem. Jel? Tu je ta perspektiva da smo blizinom tijela nekako, u kojem je bio Duh Sveti, i trak te svetosti, trak Duha Svetoga, evo, očito je nekako ostao na tom tijelu, na ostacima, i nekako nas povezuje onda sa nebom i upućuje na nebesku stvarnost i hrabri. A možemo otići i još jedan korak unazad. Dakle, sve do Biblije. Znamo da i u Bibliji čak postoji utemeljenje za štovanje relikvija. O čemu se radi? Tako je. To biblijsko utemeljenje, ja bih rekao, je vrlo važno. Dakle, da mi katolici nismo tako nešto izmislili, nego evo, pogledajmo u Svetopismo. Imamo, recimo, u drugoj knjizi o kraljevima, 13. poglavlje, 21. redak, vezano uz proroka Elizeja koji je preminuo. I onda imamo izvještaj da se dogodilo da su neki ljudi, sahranjujući jednog čovjeka, opazili razbojnike i onda baciše mrtvaca, onda su pobjegli, u grob Elizejev i odoše. I onda mrtvac, dotakavši se Elizejevih kostiju, oživje i stade na noge. Stari zavjet. To je Stari zavjet, a recimo u Novom zavjetu imamo u Djelima apostolskim 19. poglavlje, 11. do 12. redak. Evo, vrlo interesantno. Kaže, Bog je pak činio čudesa ne svakidašnja po rukama Pavlovim, tako da bi na bolesnike stavljali rupce ili rublje s Pavlova tijela, pa bi s njih nestajalo bolesti i zli duhovi iz njih izlazili. I evo, dakle, to je ono što je kod relikve, imamo i odjeću kojim se taj svetac koristio. I evo, slične stvari i milosti se onda i dan danas mogu doživjeti. Razlikujemo štovanje i klanjanje, to ste već nešto bili rekli, što se tiče svetaca. Tako je. Znači, klanjanje, kult klanjanja ili latrija je nešto što pripada samo Bogu, jel, njemu se poklonstveno klanjamo i njega štujemo kao Boga. A štovanje ili čašćenje je, evo, pojam, dulija je termin latinski koji pripada svecima. Dakle, to su dvije različite razine kojih je potrebno biti svjestan. Primjerice, nećete doći u crkvu i pokleknemo se i idemo naprijed, pokleknemo se prema svetohraništu. Ali doći pred kip nekog sveca, pokleknu se i ići naprijed, to nećemo učiniti.
Možemo klečati, ali opet to klečanje pred likom sveca i klečanje pred Bogom, vjernik u srcu zna da je to drukčije. Ako ne zna, treba ga poučiti. Nekad kleknemo pred kipom pa molimo, ali štovanje često iskazujemo i poljupcem. Bilo evo ovakvih relikvija kakve imamo ovdje, što vjernici često imaju, bilo možda križa nabožnih predmeta. Kako to shvatiti i tumačiti? Pa evo, ja bih rekao da smo mi ljudi od Boga stvoreni kao duhovno-tjelesna bića. Imamo i tijelo. Anđeli su samo duhovna bića. Mi imamo i tijelo i nama je važno za našu vjeru i nešto opipljivo. Jel, zato nam Bog daje i sakramente. Oni su vidljivi znakovi, opipljivi znakovi Božje nevidljive milosti. To je nama ljudima potrebno. I Bog zna jer nas je takvima sazdao da nam je materijalno u povezanosti sa duhovnim potrebno. Pa evo i u samoj liturgiji crkve u misi, misa započinje poljupcem oltara, jel? Svećenik poljubi oltar u ime cijele zajednice. To je jedan tako nježan ljudski znak, gesta. Također ljubi i poljubi evanđelje nakon čitanja evanđelja. Na kraju mise poljubi oltar. Na Veliki petak imamo u obredu muke Gospodnje klanjanje, čašćenje križa, pa se može dati i poljubac. Adoracija euharistijskom presvetom oltarskom sakramentu, kad se klanjamo, a u latinskom je adoracija, adorare, znači ad orem k usnama, privinut k usnama Isusa, jel poljubit zapravo dušom poljubit Krista. Evo, to je nešto zapravo jako lijepo kad malo produbimo shvaćanje. Pa evo, tako se može i poljubac utisnuti i primjerice nekoj relikviji sveca, zašto ne? Pa vjerujem da će tom svecu i svetici to biti lijepo i drago. Evo. Možda dobijemo još više milosti onda. I evo, za kraj onda još kakve se možda opasnosti kriju u štovanju relikvija? Ima li opasnosti? Svakako da postoje opasnosti općenito u pobožnosti, utjecanju svecima na koja crkva onda upozorava vjernike i treba odgajati. Ono što smo već spomenuli o pretjeranostima nekima gdje je Bog onda nekako u drugom planu, a svetac u prvom, to je skroz krivo. I to svecima sigurno nije drago. Što se tiče relikvija, evo ono što je napast je nekakvo magijsko shvaćanje relikvije. Imam relikviju nekog sveca, evo primjerice evo, blaženog Alojzija Stepinca i sad sam ja zaštićen, ne moram se moliti, ne moram ići na ispovjed, ne moram ići na misu. Imam tu relikviju, ja ću biti spašen. Potpuno krivo, jel? To je samo podsjetnik i pomoć da bih još više onda slijedio Krista po primjeru tog sveca. Dakle, svaka ona neka pobožnost prema svecima koja isključuje to nastojanje da ću ga nasljedovati, njegov primjer, nije to, jel? Znači, treba uključivati tu vjeru, pravu vjeru u Boga i nastojanje da, evo, po primjeru i zagovoru nekog sveca ili svetice ja radim na sebi i trudim se ići Kristovim putem. Također, bilo je trgovine sa relikvijama, jel? Zlouporaba na taj način može biti. Bilo je prijevara koje kakvih, evo, Boccaccio u svom dijelu Decameron onda satirički malo se ismijava sa tih koje kakvih relikvija, ali je bilo zlouporaba, onda tamo spominje pero svetog arkanđela Mihaela, jer je bilo stvarno ono, zastranjenja, tako da na to treba evo, paziti. Hvala vam, velečasni Mlakar. Ovdje ćemo zaključiti ovu našu prvu emisiju od dvije, Vjera i nada, posvećenu štovanju relikvija i svetaca. Hvala vam. Poštovani gledatelji, nadamo se da smo vas zainteresirali i za nastavak razgovora o ovim pitanjima. Naime, u idućoj emisiji progovorit ćemo detaljnije o konkretnim primjerima relikvija, njihovoj autentičnosti, vrijednosti, osobito onih koje čuvamo u Hrvatskoj i naravno ovdje u svetištu predragocjene krvi Kristove u Ludbregu. Budite ponovno s nama za tjedan dana. Lijepi pozdrav.